Pozdrav prijatelji, dobrodošli na kanal Tihi čuvar. Danas ću s vama podijeliti nešto što je možda najvažnije u životu mnogih od nas, kako spasiti brak koji je u krizi. Ako se osjećate kao da vaš brak tone, ako vam se čini da više ne možete pronaći put jedan do drugog, ostanite s nama. Ovo što ću vam reći možda promijeni sve. Prije nego što možemo spasiti nešto, moramo prepoznati što je uopće pošlo po zlu. Brak je kao kuća, ne propada preko noći. Pukotine se stvaraju postupno, često nezamjetno. Najčešći znakovi bračne krize: prestajete razgovarati o važnim stvarima, svađate se zbog sitnica, a prave probleme ignorirate. Fizička intimnost postaje rijetka ili potpuno nestaje. Počinjete zamišljati život bez partnera. Osjećate se usamljeno unatoč tome što niste sami. Ako prepoznajete ove znakove, nije kasno. Zapravo, to što ih prepoznajete prvi je korak prema ozdravljenju. Većina bračnih kriza nema jedan uzrok. Obično je to kombinacija faktora koji se gomilaju godinama. Nedostatak komunikacije. Prestajemo slušati partnera, a počinjemo ga samo čuti. To nisu iste stvari. Uzimanje za zdravo razumljivo. Kad se vjenčamo, mislimo da je posao gotov. Ali brak nije destinacija, to je putovanje koje traje cijeli život. Nezadovoljene očekivanja. Očekujemo da partner bude sve što trebamo, a zaboravljamo da je i on samo čovjek sa svojim potrebama. Stres vanjskih faktora, posao, djeca, financije, zdravlje, sve to može pogoditi brak ako ne pazimo. Ovo je najteži, ali i najvažniji korak. Prestanite tražiti krivnju u partneru i zapitajte se: što ja mogu učiniti drugačije? Ne mislim da trebate preuzeti krivnju za sve. Mislim da trebate preuzeti odgovornost za svoj dio problema i, što je još važnije, za svoj dio rješenja. Postavite si ova pitanja. Kad sam zadnji put stvarno saslušala partnera? Kad sam zadnji put pokazala zahvalnost za ono što radi? Kad sam zadnji put pokušala razumjeti njezina gledišta? Komunikacija je krv bračnog odnosa. Bez nje veza umire. Tehnika sata razgovora. Svaki dan, bez mobitela, televizije ili drugih distrakcija, sjednite i razgovarajte 30 minuta. Ne o problemima, o snovima, sjećanjima, osjećajima. Pravilo ja izjava. Umjesto ti nikad, recite ja se osjećam. To smanjuje obrambenu reakciju partnera. Aktivno slušanje. Kad partner govori, ne pripremajte odgovor. Slušajte sa srcem, ne samo s ušima. Zapamtite, cilj razgovora nije pobijediti, cilj je razumjeti. Intimnost nije samo fizička bliskost, to je emocionalna povezanost koja čini vas dvoje posebnima. Počnite s malim gestovima, držanje za ruke dok gledate televiziju, zagrljaj kad se partner vrati s posla, pogled u oči kad razgovarate, iznenađenja poput omiljene kave ili poruke ljubavi. Stvorite rituale povezanosti, zajednički doručak bez telefona, šetnja prije spavanja, nedjeljna druženja samo vas dvoje. Fizička intimnost će se vratiti prirodno kad se vrati emocionalna povezanost. Brak se neće popraviti samo tako što ćete prestati raditi pogrešne stvari. Morate početi raditi prave stvari. Zajednički ciljevi. Razgovarajte o tome gdje se vidite za 5-10 godina. Kad partner osjeća da ste na istom putovanju, lakše je prebroditi krize. Nove tradicije. Stvorite nove uspomene. Možda je vrijeme za hobi koji možete dijeliti ili putovanje koje ste odgađali. Praštanje. Ovo je možda najteže, ali nužno. Praštanje ne znači zaboravljanje, znači oslobađanje od tereta prošlosti. Ponekad ljubav i dobre namjere nisu dovoljni. Ako se osjećate kao da ne možete sami, ne sramite se potražiti pomoć. Bračni savjetnik može biti kao vodič kroz težak teren. Nije znak slabosti, znak je snage i posvećenosti vašem braku. Spašavanje braka nije sprint, to je maraton. Neće se dogoditi preko noći, ali svaki mali korak vas vodi prema cilju. Zapamtite,
Brak koji je prošao kroz krizu i izašao ojačan često je jači od onog koji nikad nije bio testiran. Vašu ljubav koja vas je dovela zajedno i dalje postoji. Možda je zakopana pod godinama svađa, nerazumijevanja i razočaranja, ali tu je. Trebate je samo ponovno pronaći. Ako vam je ovaj video pomogao, podijelite ga s nekime kome može značiti. Ponekad je jedan savjet dovoljno da promijeni sve. Ostavite komentar, podijelite svoju priču ili postavite pitanje. Ovdje smo jedna zajednica koja se međusobno podržava. I zapamtite, vi ste tihi čuvari svojih brakova. Nitko drugi neće ih sačuvati umjesto vas. Do sljedećeg puta čuvajte ljubav.